Godinu i pol dana nakon što je doživjela svoju američku premijeru na engleskom jeziku, ovoga vikenda je u prostoru muzeja Dražen Petrović predstavljeno hrvatsko izdanje knjige Dražen, život i ostavština košarkaškog Mozarta, australskog autora Todda Spearea, kojem je to i literalni prvijenac. Promocija hrvatskog izdanja knjige o košarkaškom Mozartu prigodno je započela nastupom gudačkog trija Zagrebačke filharmonije i njihovom izvedom drugog stavka Amadeusove Male noćne muzike. A svečanosti u muzeju posvećeno legendarnom šibenskom košarkašu, uz članove obitelji Petrović nazočili su i brojni zvanici, od kojih valja istaknuti Draženovog susjeda iz košarkaške kuće Slavni, trenera Mirka Novosela, te jednog od novoimenovanih potpredsjednika hrvatske vlade Ivana Kovačića. O knjizi i načinu na koji je ona nastajala govorio je autor Todd Spear, koji je priča o Draženu Petroviću u stvari zaintrigirala sasvim slučajno, za vrijeme novinarskog zadatka u Oklahoma City-u. When I was coaching basketball in Kansas, I would drive down to Oklahoma City, first chance I would get. Bio sam u društvu skauta koji je istaknuo sjajan šut Kevina Duranta. U naš se razgovor uključio drugi skaut koji je rekao da u NBA ligi nikada nije bilo boljeg šutera od Dražena Petrovića. We were talking about Kevin Durant being such a great shooter, and the scout said, no, Drazen's the best shooter he had ever seen. I thought, wow, that's an interesting answer. Ta me konstatacija zaintrigirala i odlučio sam istražiti priču o Draženu. To je bio početak, rekao je Spear, koji je na knjizi radio 3 godine te razgovarao s više od 70 ljudi koji su tijekom života i karijera dolazili u dodir s Draženom Petrovićem. Everyone who I requested an interview with said yes, except one person. Willis Reed. Nisam imao problema pronaći sugovornike. Svi su željeli pričati o Draženu. Jedini koji me odbio bio je Willis Reed, glavni menadžer New Jersey Netsa, iz doba kada je Dražen tamo igrao, rekavši mi da još uvijek nije prežalio Draženovu smrt. Spear je sam financirao prvo izdanje knjige, jer su ga pokušali uvjeriti da priča o europskom sportašu neće imati odjeka kod američke publike. Tada mi je moja supruga rekla jednu fantastičnu stvar. I o Draženu su govorili kako europski košarkaši neće nikada uspjeti u NBA ligi. Bila je u pravu i to mi je dalo snage da nastavim. Među govornicima, kako u knjizi, tako i na promociji, našao se i Draženov suigrač iz Cibone i reprezentacije Zoran Čutura, koji je istaknuo kako Draženov lik i djelo ostaju kao vječiti uzor mladima. Upoznali smo se kad je došao u Cibonu, vjerojatno vama jasno da govorimo o periodu od prije 30 godina. Malo mi je teško reći. Ako idete u tom smjeru da je Dražen nonšalantno ušetao slačionu, a mi smo svi pali na koljena, ne, to se nije dogodilo. Pitam vas zato što je u knjizi. U knjizi je opisan ne baš idiličan doček Dražena u Realovoj slačionici 1988. Aco kao brat je sigurno preparirao sve nas, dočekali smo mladog čovjeka, kvalitetnog košarkaša koji je i znali smo zašto je on došao ovdje, da učini nas boljima i da učini momčad boljim. Na hrvatsko tržište knjiga je izašla ovoga vikenda, na dan kada je Dražen Petrović, da je još uvijek tu s nama, proslavio 52. rođendan.